vlade i vaša i vlade prethodnika radile na štetu INE, da nisu reagirale u mnogim slučajevima gdje su trebale reagirati. Je li to bio vaš posao reagirati ili bio njegov posao reagirati? Ja sam s gospodinom Vanđelićem vrlo korektno surađivao u vrijeme koliko je on bio predsjednik nadzornog odbora INE i vodio sam s njim razne razgovore u različitim smjerovima. Ono što mi se čini iz tog istupa gospodina Vanđelića, kao i čitavog niza njegovih istupa u posljednje vrijeme, da on propituje, naravno, postupke, reakcije, procese u Republici Hrvatskoj i na taj način se polako politički angažira, iako je cijelo vrijeme politički neaktivan, kako bi on to rekao. Pozdravljam taj njegov politički moment, odnosno to što on radi, vidjet ćemo u kojem smjeru će ići.